Dobro jutro, dragi učenici i učenice drugog razreda. Vikend je iza nas. Ja sam siguran da ste se vi dobro odmorili i pripremili za novi radni tjedan. Uz učiteljicu Sanju, koja je uvijek kreativna i zabavna, vjerujem da ćete uživati i danas i u narednim danima. Djeca, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, Robi. Dobar dan. Pozdravljam vas na početku još jednog prekrasnog svibanjskog, posljednjeg svibanjskog tjedna. Evo, polako, korak po korak, približavamo se najtoplijem i najsvjetlijem godišnjem dobu, a to je ljeto. I u ovom tjednu ćemo zaista uživati. Obećajem vam, jer manje više sve smo naučili i sada ulazimo u čaroliju vježbanja, ponavljanja i stvaranja. I tek sad nam trebaju pametne glavice i vrijedne ručice da pokažu što smo mi to sve u drugom razredu u ovakvim specifičnim uvjetima i okolnostima ipak bili spremni naučiti i što smo naučili. Tako da nas sljedećih dana pomno pratite. I hvala vam puno što i dalje šaljete nam svoje radove i sada posebno prije ulaska u cilj kraja školske godine još malo dodate gasa i potrčite brže i radite više i bolje. I šaljite nam što više svojih radova, a mi ćemo vam puno toga za stvaranje osmišljavati da imate pune ruke posla. Ali ne onako klasično učiti, nego učiti kroz istraživanje, postavljanje pitanja i zabavu. Robi, da vidimo sada što su to danas djevojčice i dječaci poslali i što je vrijeme da mi predstavimo. Evo, ovdje vidimo portrete naših dragih majki. Luce, Antonio iz Lipika i Marija iz Koprivnice su nacrtali svoje mame. Majčin dan je bila posebna inspiracija za naše učenike. Imamo puno, puno crteža. Tako je. I pozdrav svim portretistima, ovi koji nisu prikazani ovdje, pogledajte na stranicama Škole za život. Pamela Zagreb, Tea i Laura iz Zadra nam je poslala fotografiju čestitke za majčin dan. Djeco, dolaze tople i zvukom obogaćene večeri u kojem možete čuti i cvrčke, i zrikavce, ali posebnu čaroliju dodaju tim ljetnim večerima krijesnice. I Lovro, Filip i Eva su nam poslali radove kojima vidimo kako ih oni doživljavaju. Pozdrav, Lovro, Filip i Eva. Prekrasni crteži. Blonjki, idemo dalje. Toni iz Osijeka, zanimljiv crtež. Poseban pozdrav Toniju iz Osijeka i Ajdinu i Bartolu. A evo, Bartol nam je napisao jedan kratki tekst i ja predlažem da mi sada pokažemo našim drugoškolcima kako se može čitati u paru. Odlična ideja. Znači, djeco, ne morate uvijek sami čitati. Možete se s nekim dogovoriti i odigrati igru svatko jednu rečenicu. Robi, krećemo sad. Moja je obitelj kao nogometni tim. Točno se zna tko se igra s kim. Tata je kapetan, jako je pametan. Majstor je za sve, vrlo je spretan. Mama je golmanica jer puno radi. Brani nas od bolesti i gladi. Seka i ja smo napadači, u opasnosti su svi mamini kolači. Ni trampolinu nije lako jer mi skačemo po njemu jako. Na kraju dana ekipa ta jedva se dočepa kreveta. Evo, vama bi vjerovatno to moglo biti još i zanimljivije. A za kraj prikaza vaših divnih radova pozdravlja vas jedna pametna sova. Što kaže sova, Robi? Sova nam ukazuje na to zašto je važno čitati. Zašto je važno čitati? To ćemo danas
posebno vidjeti u ovoj emisiji. Posebno govorimo o čitanju i to nečega jako zanimljivog i isto tako važnog. A evo Ajde nam kaže poslovicu: knjiga je poput vrta koji nosimo u džepu. I kaže da čitanjem vježbamo mozak, prikupljamo znanje i informacije, razvijamo kreativnost, koncentraciju, pažnju, ulazimo u svijet mašte. I bravo, Ajdine, da si mi bliže, pozvala bi te u našu TV školu da svima objasniš zašto je čitanje važno. Djeco, sve ostale radove možete pogledati na stranici skolazazivot.hr/fotografije/. E, a sada da vidimo koji je danas datum. Ploink! Danas je ponedjeljak, 25. svibnja 2020. godine. I pogledajte, u posljednjem smo tjednu mjeseca svibnja. 25., 26., 27., 28. i 29. svibnja. Nakon toga, sljedeći tjedan, ulazimo u lipanj. A lipanj je poznat po tome što završava u lipnju nastavna ili školska godina. Znači, ovo smo zapravo sada u ovoj dugačkoj trkvi zaista pred samim ciljem. A što ćemo danas raditi? Hoćeš li pročitati, Robi, molim te? Naravno. Zbrajati, oduzimati, množiti, dijeliti u skupu brojeva do 100. Stvarat ćemo jedan dječji časopis, slušati filmsku glazbu. I za kraj? Upoznajemo puhački instrument saksofon. Evo, ali prije nego što krenemo sa radom, vrijeme je da se malo još podružimo sa našim klaunovima doktorima. Tako je. Koji je danas na redu? Krajem prošlog tjedna bili su nam doktor Cmok, doktor Ludek, a danas je na redu doktorica Džumbus. Pogledajmo! Djeco, nastavljamo sa vježbanjem. Mi smo ovdje u okviru nastave tjelesne i zdravstvene kulture pripremili jedan zanimljiv sadržaj vježbanja, odnosno blok vježbanja sa jednim štapom ili metlom ili bilo čime što vam može poslužiti upravo za ovo vježbanje. Ako imate nešto slično, ja vas molim da se pripremimo, da uzmemo jedan tako dugačak štap koji će nam poslužiti za ovaj blok vježbanja. I prvi zadatak koji ćemo raditi bit će takav da ćemo podići štap visoko ispod brade u razini naših prsiju i gurat ćemo ga naprijed tako da zadržimo tu jednu ravnu liniju od tijela prema naprijed bez da ruke padaju dolje.
bez da gubimo taj pravac koji smo započeli izvoditi na samom početku. Ok, još dva puta, jedan i dva. Super. Pa primimo štap odozdo. Ponovno smo u istoj poziciji, tako da su stopala šira od širine naših kukova. Iz te pozicije privlačim štap prema gore i vraćam ga u početnu poziciju. Hvat ne mora biti preširok, ali pokušajte privlačiti vaš štap prema bradi, odnosno prema vratu, tako da aktivirate sve mišiće koji su na vašim rukama. Idemo još napraviti to dva puta. Jedan i dva. Super. Ponovno hvatamo štap odozgo. Ruke smo stavili u laktovima. Iz te pozicije opružat ćemo štap dolje i vraćat ćemo ga ponovno ispod brade i opružat ruke do razine kukova. Dakle, privlačim štap prema sebi, opružam ispred i ponavljam to nekoliko puta. Jako je bitno naglasiti pravilan ritam disanja u ovom zadatku. Dakle, prilikom privlačenja udahnem, prilikom opružanja izdahnem. Idemo još jedan put. Odlično. Štap ćemo istim hvatom zadržati u razini naših ramena i pokušat ćemo za vrijeme ovog zadatka stalno držati štap u istoj poziciji, a s nogama i sa djolim dijelom tijela ćemo izvoditi spori čučanj. Nećemo žuriti. Pokušat ćemo se koncentrirati da zadržimo štap ispred tijela. Podignemo se natrag. Još dva puta. Vratimo se natrag. Štap je i dalje ispred tijela u razini ramena. I završni čučanj. Vratim se natrag. I malo olabavim ramena, olabavim ruke s obzirom da smo imali jako zahtjevan zadatak upravo za mišiće ruku i ramenog pojasa. Sljedeći zadatak, držimo štap na ovim rubnim dijelovima same šipke. Prilikom iskoraka prema naprijed podižem štap visoko gore, suprotnom nogom, odnosno suprotnim koljenom dodirujem tlo, zadržavam uspravni dio gornjeg dijela trupa i hajmo pokušati zajedno napraviti nekoliko ponavljanja ovog zadatka. Tako da kada se spustim dolje, da dodirnem koljenom tlo, da je šipka iznad glave. Još dva put. Još jednom. Odlično. Pokušat ćemo ponovno, s obzirom na važnost mišića nogu prilikom vježbanja, napravit ćemo još nekoliko čučnjeva, ali u jednoj drugoj varijanti, tako da ćemo naš štap staviti na naša ramena. Iz široke pozicije, držeći se za šipku na ovim rubnim dijelovima, pokušat ćemo se spustiti što je više moguće dolje i vratim se natrag. Spustim se, vratim se natrag. Čvrsto se držimo za štap. Ne dozvoljavamo tijelu da ide jako prema naprijed, već pokušavamo se spustiti dolje, održavajući tijelo u potpunoj kontroli. Još jednom. Vratimo se natrag. Olabavimo ramena, ruke. Završili smo sa ovim prvim dijelom vježbanja. Nastavit ćemo uskoro, imam još neke zanimljive zadatke za vas. Vidimo se! Djeco, vrijeme je da krenemo u prvotjedni matematički trening. Hajdemo dalje množiti i dijeliti. Znate koliko je to važno. I evo nas, ovdje smo.
ta-na-na-nan, pred slavnom i velikom tablicom množenja. Međutim, u ovoj tablici množenja nešto se crveni. A to znači da nešto mi moramo s njom učiniti. Ovdje, u ovoj tablici množenja, moramo otkriti koji brojevi nedostaju. Pa hajdemo brzo u računanje. Kako se upisuju brojevi i rezultati u tablici množenja? Tako da se pogleda koji broj nedostaje. Znači, krećemo od tu je 6 i tu je 7. Znači, 6 puta 7 ili 7 puta 6 je 42. Idemo dalje. 6 puta 8, to je lagano, rimuje se, je... Tako je, 48. 7 puta 7 je... Tako je, 49. Odlični ste, idemo dalje. Glasnije izvikujte rezultate. 7 puta 8, pucaj! Tako je, 7 puta 8 je 56. 8 puta 7, hopala, opet 56. 8 puta 8 je, tako je, 64. Odlično, bravo. Ispucavate rezultate odlično, poput cvjetića. Dobro, idemo dalje. E sada, tu postoje dva isječka koji bismo mogli preseliti. Međutim, da bismo vidjeli koji odgovara ovom crvenom, moramo izračunati ove zadatke. 25 plus 17. Hajdemo izračunati brzo, brzo, brzo. Pretvaramo se u male kalkulatore. 25 plus 10 je 35, plus 7 je... Tako je, 42. 20 plus 28, to je lagano, je, opet se rimuje, 48. 52 manje 3, to je lagano, 49. 7 puta 8, joj, da čujem. Bravo, 56. 58 minus 2, to je lagano, to je 56. 82 minus 18. 82, to je dosta teško. 82 minus 18 jednako 82 minus 10 je 72 i 72 minus 8 je 60. Koliko? 60, tako je, 64. Da vidimo je li to odgovara. Ma nećemo sad, idemo još brzo ovo šesti žute riješiti. 7 puta 6 je, 42. 39 plus 9 je, 48. 89 minus 40 je 49. Evo, opet ćemo sad malo zapeti. 74 minus 18, malo polaganije. 74 minus 10 je 64. Minus 8, hopa, bravo! To se od vas traži, 56. 6 puta 8, to smo već danas par puta rekli, 6 puta 8 je 48. Joj, konačno za kraj jedan lagani zadatak. 0 plus 64 jednako 64. E sada da vidimo koji bismo mi to, ovaj pravokutnik, pridružili ovom crvenom sa jednakim rezultatima. Usporedite, djeco. Koji bi to bio? Tako je, to je plavi. Pogledajte, 42, 48, 49, 56, 56, 64. Evo ga i Čića Mića. Za danas je završena matematička trenerska priča. Trenirajte dalje popodne puno. Dobar dan, evo me ponovno sam s vama. Mi vježbamo ponovno sa našom metlom, sa štapom, sa bilo čime što vam može poslužiti za ovo vježbanje. Ako smo spremni, krenimo jer vas čeka jedno vrlo zanimljivo, ali i vrlo dinamično vježbanje.
primimo našu šipku, našu metlu sa ovim nove rubne dijelove i prvi zadatak će biti skok prema gorje, spuštanje šipke, podizanje, spuštanje i to ćemo napraviti povezano nekoliko puta. Dakle, u trenutku spuštanja same šipke, naša stopala idu u stranu. To ćemo napraviti nekoliko puta. Dakle, spuštam šipku, a stopalima idem sa strane. Napravimo još nekoliko ponavljanja. Jedan, stop. Dakle, prilikom spuštanja stopala su išla u širinu. Idemo sad pokušati taj zadatak izvesti na jedan sličan, ali opet drugačiji način. U ovom trenutku sad kad šipka ide prema gore, mi snažno razmakujemo naša stopala u stranu. Šipka gore, stopala u stranu. Gore, stopala u stranu. Krenimo polako, pa ćemo s vremenom povećati samu brzinu ponavljanja, odnosno izvedbe ovog zadatka, pa polako ubrzajmo. Hop, hop, jako dobro. Šipka gore, stopala van. Šipka gore, stopala van. Odlično. Hajmo još par ponavljanja. 4, 3, 2, 1, stop. Idemo pokušati povezati ova dva zadatka. Biće vrlo zahtjevno, vrlo koordinacijski zahtjevno, jer jedna varijanta, sjećamo se, kad smo spuštali šipku, stopalima smo išli prema van. U drugoj varijanti, kad smo podizali šipku, stopalima smo išli prema van. Hajmo krenuti s onim prvim zadatkom. Spuštam šipku, širim stopala. Spuštam, širim. Idemo odmah brzo. Idemo odmah brzo. Spuštam, širim. Spuštam štap, širim stopala. Povezat ćemo odmah onaj suprotni zadatak, a taj je da kada dižem šipku, idem stopalima prema van. Aha, nije jednostavno, ali smo sad promijenili zadatak. Šipka ide gore, stopala idu u stranu. Pa ponovno idemo se koncentrirati da povežemo onaj prvi zadatak. Stopala van, šipka dolje. Može? Šipka dolje, stopala van. Idemo povezati. Odlično. Ajmo. Hop. Još nekoliko ponavljanja. Kad spustim, idem u široki skok. Skok. Tako je. Pa šipka gore, stopala van. Opet mijenjamo. Super. Hop, hop, hop. 3, 2, 1, stop. Super. Zadatak je vrlo zahtjevan. Ni meni nije baš najjednostavnije. Ali ajmo nastaviti dalje. Jedno stopalo naprijed, jedno stopalo natrag. Šipka je ispred tijela. U trenutku podizanja mijenjam poziciju stopala. Spuštam, podižem. Spuštam, podižem. Idemo za početak sporo. Pa ubrzaj. Spuštaj, diži štap. Istovremeno mijenjamo pozicije stopa. Hop, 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 hop. Super. Završni zadatak će biti jedna modifikacija ovog zadatka. Radimo isti zadatak, međutim, u trenutku kad kažem stop, vi zamrznete položaj u tom trenutku izvedbe kada čujete moj uzvik stop. Možemo krenuti. Ajmo pokušati. Nastavljamo sa istim zadatkom. Kad kažem stop, zaustavimo se u tom položaju. Nastavimo dalje. Prilikom zaustavljanja moramo ostati u istom mjestu, ne smijemo dozvoliti tijelu da pada sa strane. Stop. Super. Još jednom. Idemo brzo, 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 brzo. Stop. Odlično. Bili ste jako dobri. Uživo sam vježbajući s vama. Vidimo se uskoro. Bok. Djeco, vi već sigurno znate
kako vaša učiteljica, ja, učiteljica Sanjuška, vama često govori. Čitanje je jako važno i svaki dan čitajte 15 minuta i svaki dan pročitajte jednu priču. I zbog svega toga, sada bismo pred kraj nastavne godine malo trebali pojačati i čitanje, uživanje, jer svakim danom, ako ste čitali svakim danom 15 minuta, ste bolji čitatelji. I ovo vrijeme treba iskoristiti za pripremu za čitanje nakon kraja školske godine. I sada polijećemo u jednu čitateljsku posebnu čaroliju. Raširite krila i za to će nam trebati da zamislimo da imamo naočale čitalice. Pantomimom se ustanite i pokažite. Stavite na nos naočale čitalice. Prije čitanja vama kojima baš čitanje još ne ide, što je i normalno jer ste tek godinu dana onako pravi čitatelji, pomažu zamišljene ili možete si čak i napraviti neke okvire i staviti naočale čitalice. To je znak svim ukućanima da vi čitate i da vas ostave na miru. Pogledajte ovaj, recimo, model naočala čitalica, ovaj ili svakakvih drugačijih. E, osim naočala čitalica, za ovu čaroliju čitateljsku je nam i potrebna dekica čitalica. Kad se lijepo izvalimo i pokrijemo dekicom i lijepo uživamo. I da bi se mogli nasloniti, potreba nam je i jastuk knjigoljubac. I njega ovako stavimo pod glavu i krećemo u čitanje. E, sada je pitanje što mi to sve možemo čitati. Hajdemo svi pročitati. Čitamo i stvaramo dječje časopise. I pogledajte ove dvije fotografije. Iznad fotografija ponovo piše ono što ja, učiteljica Sanjuška, vama govorim. Čitanje je jako važno. Pogledajte sada fotografiju gdje djevojčica čita knjigu. A na drugoj fotografiji je prikazano čitanje časopisa. E sada vam želim objasniti razliku između knjige i dječjeg časopisa. Prvo, ja sam vam išla prebrojavati koliko u jednoj čitanci postoji priča za čitanje, onih koje vi nosite u školskim torbama. I shvatila sam da u tim čitankama postoji 40-50 priča. A kako mi govorimo da čitati treba svaki dan jednu priču, ostale tekstove treba pronaći u knjigama, a posebno u dječjim časopisima. I tako, znate kako ja kažem, da su priče tabletice za petice. A dječji časopis bi onda u toj priči mogao biti sirup za čitanje, ljekoviti, jer ga dobivate u škole jednom mjesečno i on vam dopunjuje sve tekstove koji su vam potrebni za čitanje osim tekstova u knjigama slikovnicama i u čitankama. Dobro, zato je jako važno da koliko god je moguće svi učitelji i svi roditelji i vi djeco budete što češće u dodiru sa dječjim časopisom. Pa ćemo sada se upoznati što to znači dječji časopis, tko ga stvara i na koji način nastaje. I potaknut ćemo vas da i vi razmislite o stvaranju svog dječjeg časopisa. Pa krenimo redom. Dječji časopisi.
da vidimo. Dječji časopisi su namijenjeni djeci za čitanje i zabavu. Dječji časopisi koje biste vi trebali čitati postoje, međutim, ja vam ih sada ne želim pokazati. Zašto? Zato što želim da vi strašno poželite vidjeti jedan dječji časopis i da istražite i da ga negdje pronađete. Vi koji ste u školi možete dječje časopise pronaći od prijatelja koji su pretplaćeni na njih. Drugi možete otići u knjižnicu, školsku ili narodnu i potražiti dječje časopise. Ili vi još koji ste kod kuće možete pronaći izgled i sve vrste dječjih časopisa u Hrvatskoj tako da zajedno sa svojim roditeljima u internetsku stražilicu ukucate dvije ključne riječi. Dječji časopisi. Kada ukucate na internetu u tražilicu dječji časopisi, otvorit će vam se čitalačka čarolija. Jer znate, djeco, mi smo jako mala zemlja. I nas Hrvata i svih građana Republike Hrvatske ima malo. 4 milijuna, tako kažu, a to vam je možda samo dio jednog velikog, velikog svjetskog grada. Međutim, to što smo mi maleni ne znači da ne volimo svoj divan hrvatski jezik i da nemamo predivne umjetnike, književnike i bez kojih, evo, i u posljednjih 2-3 mjeseca bi nam život bio jako suh. I jer znate, mi smo učili o zdravoj prehrani i govorili smo kako treba pravilno jesti. A danas, uz pomoć dječjih časopisa i svemu o čemu čitat ćemo danas, govorimo o hrani za našu pametnu glavicu, za naš um, za našu dušu i za naše srce. I o tome se, djeco, brinu svi umjetnici. Pa smo imali u emisiji glumca, umjetnika, evo imali smo i neke glazbenike, imali smo i različite stručnjake za umjetnost, slušali smo i gledali smo različite filmove i svaki dan smo čitali neki tekst, pjesmu, priču, igrokaz. Većina tih tekstova ne bi možda nikad nastala da ne postoji dječjih časopisa. Jer postoji, iako smo mali i imamo mali broj stanovnika, jako puno umjetnika bez kojih ne možemo, a među njima odličnih književnika za djecu, odličnih učitelja i učiteljica koje pišu i objavljuju također u dječjim časopisima i odličnih slikara i ilustratora. I oni, njih stotinjak u Hrvatskoj, svaki mjesec vrijedno i marljivo rade da bi nove priče, novi igrokazi, nove fotografije, novi stripovi, nove ilustracije i slike došle do vas. Pa tako možemo reći da je jedan dječji časopis zapravo izlet i u umjetničku galeriju, jer uživate u umjetničkim djelima i u malu knjižnicu. I zato bi bilo odlično da svako dijete u Lijepoj našoj čita jedan dječji časopis. Jer osim što djeca čitaju časopise, to čine vrlo rado i odrasli. E sada, zahvaljujući internetu, računalima, pametnim telefonima, postoje časopisi koji su tiskani na papiru, a postoje i oni koji su objavljeni na internetu. A časopis, sjećate li se, djeco, kada smo prije nekoliko tjedana ugostili ambasadoricu za djecu koja nam je govorila o medijima i razlici između medija i stvarnog života.
I tada smo naučili da mogu mediji biti elektronski i tiskani. E pa vidite, jedan od medija je i dječji časopis. I svi preporučuju čitanje tih dječjih časopisa koji mogu biti tiskani na papiru, a mogu biti i objavljeni digitalno. E, sada, osim priča i pjesama i književnih tekstova, časopisi nude tekstove poučnog i zabavnog karaktera. Znači, oni koji vas žele nešto još dodatno poučiti i zabaviti. Tako u časopisu, ponovimo, možemo naći pjesme, priče, igrokaze, šale. Rješavat ćemo različite rebuse ako se pretplatimo na časopis, osmosmjerke, križaljke, premetaljke, zanimljivosti o znanosti i prirode, stripove, kvizove i objavljene vaše dječje radove. I sad dok vam ovo govorim, meni je sinula jedna ideja da dječji časopis nije ništa drugo nego prikaz naše TV škole na papiru ili na nekom digitalnom obliku. Jer evo, djeco, i mi sve ovo radimo u našoj školi. Znači da je dječji časopis prikladan za učenike i za školu, za učiteljice i da ga stvaraju osim umjetnika i učiteljice. I zato je posebno vrijedan. E sada, jedan dječji časopis ima vam, djeca, otprilike između 50 i 70 stranica. I on ima jako dugu povijest. Dječji časopisi su čitali i vaše bake i djedovi i vaše prabake i pradjedovi. Kada ćete čitati knjigu Vlak u snijegu, onda ćete se uvjeriti, ona je pisana prije jako, jako puno godina, da čak i onda su djeca u zadruzi skupljali novace za izlet i sve što im je od izleta ostalo, pretplatili su se na dječji časopis. Znači, čak i onda. I važno je da tradicija dječjih časopisa traje i nastavlja se i dalje, jer je izuzetno koristan. I važno je još zbog jedne stvari, a to je, knjigava je, djeco, teška. I obično, ako čitate puno slikovnice knjige, stavljate ih u torbu i onda su vam teška ramena. A časopis ima 50 stranica, ali nema tvrde korice. I zapravo svaki dječji časopis je jedna nova slikovnica koju vi dobijete svaki mjesec na svoju kućnu adresu ili na školsku klupu i družite se s njim cijeli mjesec. I imate za čitati toga koliko god želite. A sve je jako korisno. I sada, čovjek koji uređuje časopis, on se zove urednik. Eto, svaka učiteljica u Hrvatskoj se isto može zvati urednica zato što uređuje svoj razred. Uređuje vas da vi ljepše čitate, računate. Evo, znači, u mnogim medijima postoje urednici. Tako i ovih naših TV škola ne bi bilo da ne postoji televizijskih urednika koji uređuju ove emisije i radijskih. Znači, važno je da jedan čovjek svaki mjesec pred sobom ima 60-70 potpuno praznih stranica koje zajedno sa svojim prijateljima, književnicima, ilustratorima, stručnjacima za poučavanje, pametnim ljudima, strip crtačima, slaže i određuje što će biti objavljeno na tim stranicama. Pa što sve može biti, da vidimo. Obavezno književni tekstovi, obavezno tekstovi o prirodi, o ekologiji, o životinjama, o znanosti, o istraživanjima, o putovanjima, o stvaranju djece i objavljuju se i vaši radovi, o nekim rubrikama Jeste li znali i uvijek vam se poziva da pišete urednicima što treba napraviti. Dobro, a sada ću vas ja, imenom i prezimenom učiteljica Sanja Polak, naučiti
kako se izrađuje jedan školski dječji časopis, a to može biti i školski časopis, i proći ćemo korak po korak. Kako to izgleda svaki mjesec? Ploink! Evo, prvi korak. Imamo prazne stranice koje treba ispuniti sadržajem. To ima pred sobom urednica. E, onda tih ovako urednica stavi naočale i lista te prazne stranice i određuje na kojoj stranici će biti priča, na kojoj pjesma, gdje ide koja ilustracija, gdje je zabavni kutak, gdje je enigmatski sadržaj i to lijepo sve odredi na kojoj stranici što se nalazi. Onda zove svoje prijatelje slikare koji izrađuju ilustracije, dječji ilustratori izrađuju ilustracije za književne tekstove i sve ostalo što trebaju. Onda oni brzo crtaju duž cijele Hrvatske i šalju urednici svoje radove. E, onda dok ilustratori crtaju, jezikoslovci, profesori hrvatskog jezika provjeravaju točnost svih tekstova i provjeravaju da sve bude pravopisno i gramatički točno napisano. Takvi ljudi zovu se lektori. U to isto vrijeme postoji i likovni urednik koji traži predivne fotografije koje bi mogle isto obogatiti tekst za čitanje, da vi, osim što čitate, vidite i fotografiju. Nakon toga, kada stignu ilustracije, kad stignu ispravljeni tekstovi i kad se sve sakupi, onda se slažu stranice i to se zove grafičko oblikovanje časopisa. Skladan razmještaj teksta i slike. I korak po korak, eto nas na sedmom koraku, u kojem urednica ili urednik provjeravaju je li sve u časopisu onako lijepo i prikladno za prvoškolce, drugoškolce, trećoškolce i učenike koji idu u četvrti razred. Znači, sve mora biti prilagođeno upravo vašem uzrastu. I kad vidi da je sve u redu, hop, ode u tiskaru i traži od tiskara jedan probni otisnuti časopis da još jednom provjeri ima li negdje neka greška. I u devetom koraku se odobreni časopis. Kada kaže urednica može u tisak, tada kreću veliki strojevi raditi i veliki se papiri vrtiti da bi se otisnuo dječji časopis i da bi u desetom koraku taj časopis stigao djeco do vas. Ok? E sada imam posebno iznenađenje. Ploink! Pogledajte. Vi znate da se časopis može napraviti u svakoj školi. I moje učiteljice, diljem Lijepe naše, su se isto tako dogovorile i napravile dječji časopis naše škole na trećem. I pogledajte. Ovo je njegova naslovna stranica. Ne, ne, nismo ništa krivo prikazali. Čekamo vaše radove da nam vi predložite kako bi se naš drugoškolski dječji časopis mogao zvati, koji je nastao tijekom ove naše virtualne škole. Znači, djeco, tražimo prijedloge imena časopisa i slike, budite ilustratori, pa naslikajte naslovnicu našeg časopisa. Sve radove ćemo objaviti na stranici Škole za život i neke u ovoj emisiji. Znači, čekamo vaš prijedlog naslova našeg časopisa i vašu naslovnu stranicu. Krenite razmišljati. A prije toga pogledajte kako su učiteljice osmislile dječji časopis ove naše škole na trećem.
i kako to izgleda. I vaše učiteljice i roditelji mogu isto osmisliti sličan časopis u jednom vrlo korisnom digitalnom alatu. Plank, evo, u njemu možete čak i listati. Pa evo, uvijek nakon naslovnice, na drugoj stranici časopisa, znači kad otvorite na prvoj lijevoj stranici, nalazi se impresum. Impresum je tablica u kojoj su napisana imena svih ljudi koji rade u dječjem časopisu. I osim impresuma, važno je da bude napisan sadržaj. Što jedan časopis sadrži? I obično dječji časopisi imaju i tekst koji se zove uvodnik, gdje se glavna urednica obraća učenicima, a i obično svaki dječji časopis započinje nekom lijepom pjesmom. E, idemo dalje. Ploink, sljedeća stranica. Nakon pjesme obično kreće serija nekakvih književnih tekstova u kojima se objavljuju kraće priče. Njega uredništvo dječjih časopisa šalju književnici. To znači da u dječjem časopisu možete naći najsvježije napisane dječje priče iz kojih kasnije nastaju i zbirke pripovjedaka i te priče često se kasnije presele u vaše školske čitanke. Tu je, evo, recimo, priča knjižnice bake Marije koju smo čitali. Idemo dalje. Ploing! Evo, obično su i igrokazi u svakom dječjem časopisu i obično je neki poučni tekst kraj njega. Vi znate da smo imali igrokaz o zdravoj prehrani i da smo učili što je igrokaz. Evo, ovo je sad šetnja časopisom i šetnja kroz našu TV školu. Ploing! Evo, ovdje je na ovoj duplerici, tako se kaže kada su dvije stranice zajedno u stvaranju časopisa, to su onda duplerice jer su dvije stranice časopisa, možete pročitati zanimljivosti o osjetilima. Što smo sve u virtualnoj školi naučili o tim zanimljivostima? Ploink! U dječjim časopisima obično je jako dobro koristiti i olovku, jer nam oni omogućuju i potiču nas na čitanje, pisanje, govorenje i računanje. Potiču nas i na putovanja. Evo, ovdje je sve što smo učili o brežuljkastom, nizinskom, gorskom i primorskom zavičaju. O životinjama smo govorili u našoj virtualnoj školi. Ploing! Opet se vraćamo malo u svijet književnosti jer je umjetnost povezana sa svakidašnjim životom. Znate da smo reciklirali, čitali pjesme o tome, istraživali smo. Evo pogledajte, različiti pokusi su objavljeni. Ploing! I stigli smo na putovanja i sve možete pročitati o prometnim sredstvima, o čemu smo učili. Idemo dalje. Tu je ona zanimljivost zapisana o množenju i dijeljenju, pogotovo dijeljenju, pa si i to možete pročitati. Ovdje su zagonetke, enigmatski sadržaj i likovni radovi koje ste nam slali. Na kraju je vrijeme za strip. Djeco, u miru možete pogledati ovaj dječji časopis koji je nastao na stranicama Škole za život. A sada, osim digitalnih časopisa, jako je neobično važno imati i tiskane časopise u svojim rukama. Zašto? Zato što ovaj postoji jastuk knjigoljubac. I malo je neobično da računalo stavljamo pod glavu prije spavanja i da s računalom ulazimo u krevet. Ali s dječjim časopisom možemo. Sve što pročitamo stavimo pod jastuk i sve riječi iz pročitanih priča o dječjem časopisu tijekom noći još malo ulaze u naše pametne glavice i tada mirno zaspemo. Mm-hmm.
pam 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 pam. Pa ko je to nama došao? Djeco, pogledajte. U našu TV školu je stigao živi, pravi gospodin saksofonist. Gospodin Mario Bočić, koji je saksofonist u jazz orkestru Hrvatskog radija i televizije. I dobro nam došli. Hvala lijepo, hvala na pozivu. Nije baš uobičajeno da glazbenici dolaze u naše drugoškolske učionice, pa smo vam na vašem vremenu i dolasku izuzetno zadovoljni. Evo, možete, djeco, vidjeti jedan pravi instrument glazbeni, puhački instrument saksofon, i gospodin Mario je sada svirao. Svirat ćete još malo kasnije. Hoću. Je li tako? A dajte nas sada upoznajte sa tim svojim čarobnim instrumentom. Ovaj čarobni instrument koji je možda i najbliži ljudskom glasu zove se saksofon. Postoje 7 vrsta saksofona. 7 vrsta? 7 vrsta saksofona. Od toga 4 bi bila najčešća. Sopran, koji je najviši, alt, tenor i bariton. Njih možemo čuti i u jazz orkestru, jer tamo sviramo, saksofonisti sviramo te instrumente. Ja sam danas donio tenor saksofon. Dakle, saksofon spada u puhačka glazbala. Imamo u puhačkim glazbalima imamo dvije porodice. Imamo porodice metalnih instrumenata i porodicu drvenih instrumenata. Sad mi recite, šta vi mislite, u koju porodicu spada saksofon? Pa, ne bi, ja sad nisam sigurna, ali vidim da saksofon je napravljen od dosta metala. Ali mi je jedna ptičica šapnula da postoji neki trik u vezi tog pitanja. Postoji trik. Dakle, trik je u ovom drvenom dijelu ovdje. On se radi od bambusa i zove se pisak. I zbog tog drvenog dijela, saksofon spada u drvene puhače instrumente. Djeco, sada vidite kako veličina nije važna. Jedna mala drvena pločica, bez obzira na veliku količinu metala, određuje da je saksofon drveni puhački instrument. Odlično. A recite mi, vi svirate različite vrstu glazbe na saksofonu i na različite načine. Biste li nam sada mogli pokazati da mi drugoškolci zapravo uvidimo razliku boju tona, brzinu, tempo, dinamiku i malo tako da vidimo što sve taj naš saksofon može? Saksofon može puno toga. Evo, ja ću vam sada demonstrirati nešto jako brzo. Znači, to bi bio brzi tempo. To bi bio brzi tempo. Uh-huh. Sada ću nešto svirati u sporom tempu. A može li saksofon svirati glasno, tiho, može. Umjereno? Svirat ćemo sad tiho. I glasno. Odlično. E, ovaj posljednji zvuk me je podsjetio da vas zamolim za jednu uslugu. Znate, mi smo prošli tjedan razgovarali o prometu, o vrstama prometa, brodski, avionski, kopneni, i razgovarali smo o velikim brodovima i o velikim lukama. Ovo je sad posebna prilika. Biste li nam mogli pokazati i odsvirati na saksofonu zvuk ulaska jednog velikog broda u jednu veliku hrvatsku luku našeg Jadranskog mora? Može. Evo, sad ću vam to demonstrirati. Čuli smo i galebove. Bravo, puno vam hvala. A recite mi sada, kad ste počeli svirati saksofon i kako je to bilo u vašem životu? I što ste sve morali učiniti da bi danas ovako na lijep način predstavili se svima nama i svoj divan instrument? Pa saksofon sam počeo svirati u 5. razredu osnovne škole.
da bi danas bio ovdje i svirao ovaj divan instrument i svirao u jazz orkestru, morao sam naravno puno vježbati. Nekad i nisam htio, ali to je bilo da bi danas mogao ovako živjeti. Dakle, živim od glazbe i jako sam sretan zbog toga. I kako sam u petom razredu osnovne škole krenuo, dakle, u osnovnu školu, pa sam išao u srednju školu, pa na akademiju i evo me ovdje. Uz saksofon sam morao naučiti svirati klavir. Imao sam jako puno profesorica iz klavira, nisam baš htio vježbat, ali danas sam jako sretan što sam imao i klavir. A pošto je saksofon sličan blok flauti po svom prstometu, a tu sličnost dijele i klarinet i flauta, sada također sviram i klarinet i flautu. O, pa to je krasno. Znate što, djeco, ja mislim da je predivna stvar u životu kada čovjek ima mogućnost naučiti proizvoditi glazbu. Yes. A vi, evo, sad ste pokazali svojim primjerom da tim obrazovanjem, kroz glazbenim obrazovanjem ste naučili i osposobili ste za sviranje, znači, gitare, klavira, saksofona, klarineta i... Flaute. A evo, naši drugoškolci, ima ih diljem Lijepe naše, započinju svoju karijeru puhačkog instrumenta sviranjem blok flaute. I kao što vi imate ove klapne na saksofonu, tako su njihovi prstići zapravo klapne na tim njihovim blok flautama. Istina. Djeco, pokušajte naći neki put i naći neki instrument da malo po malo učite proizvoditi glazbu, jer to je zaista lijepo i čarobno. Puno vam hvala, a mene sad zanima, ipak vi ste sada ovdje sami, ali imate svoj jazz orkestar. I mene zanima, i ja sam to vidjela, pa će vidjeti i svi naši drugoškolci, kako vi izgledate kada ste sa svojim prijateljima u orkestru i svirate na jednoj lijepoj pozornici. Hvala lijepo. Djeco, uživajte u glazbi, a vama, gospodine Mario, puno hvala i puno, puno još nota i divnih trenutaka. Eto. Hvala lijepo. Vidimo se. Doviđenja. Uživajmo u džezu i glazbi. Neka svoga vrata viori, kapi soboda. Sada padaju na učajka, ja sam sloboda. Neka svoga vrata vijorša odsvile. Neka svoga vrata vijori. We'll be right back.
Učiteljice, stigli smo do kraja. Domaća zadaća? Domaća zadaća je da nam, djeco, pošaljete popis najdražih svojih knjiga koje vam je netko čitao ili ste ih sami čitali. To pošaljite na našu adresu, škola na Trećem 2, i svakako nam to pošaljite da napravimo top listu 5 omiljenih vaših knjiga. Vidimo se sutra. Bok! Bok!